Zdravo dragi moji i dobrodošli u moj novi video. Danas ćemo spremati ove predivne cimet rolnice. Za ove naše cimet rolnice bit će nam potrebni sljedeći sastojci. Za pripremu tijesta bit će nam potrebno 2 jaja, 100 g šećera. To ćemo malo sam da sjedinimo. Sada ćemo dodati 1 kesicu kvasca. Dodajemo 3,5 deca toplog mlijeka i dodajemo 80 g istopljenog margarina. To ćemo da sjedinimo. Te dodajemo jednu malu kašičicu soli ili prstohvat soli, ne mnogo. I na kraju dodajemo brašno. Prvo ću dodati polovinu brašna. Ovdje imamo pola kilograma. I miješamo varjaču. Zatim dodajemo i drugu polovinu. Kada nam se tijesto više ne može da mijesi sa varjačom, radimo sa rukom. Samo ćemo ga malo premijesiti i skupiti svo brašno. Sve zavisi od jaja, može vam faliti nekad 50 g brašna, nekad će vam malo i ostati, vjerovatno. Tijesto ćemo namijesiti. 2-3 minuta. Ovo brašno stavite samo na dno da se stalno kupi. Ili ako ne možete više da mijesite, slobodno ga istresite. Kada smo tijesto baš dobro mijesili, sada ćemo da ostavimo tijesto ovako da odmori nekih 40 minuta. Pokrićemo ga sa folijom. Kada nam je tijesto ovako fino naraslo, sada ćemo da premijesimo to tijesto. Možete da radite na ovako gumenoj površini ili na stolu. Nije važno, važno je da vam se ne zalijepi negdje. Vidite kako je ono predivno naraslo. Baš se osjeća dosta onoga vazduha unutra. A mijesenjem tijesta sada izvlačimo sav taj vazduh koji je u tijestu. To ćemo sada premazati sa margarinom, malo ugrijanoj u mikrovalnoj. Ovdje imamo 80 g. To nanosimo na ovaj ceo dio, osim ovdje jednog malog dijela. Nećemo do kraja da bi nam se mogla lijepo zarolati. Margarin samo istresete i premažemo. Thank you.
Na margarin ćemo nanijeti 200 g smeđeg šećera i 2 kašike čajne male cimeta. Znači, to pomiješajte u šećer. Promiješamo sve zajedno i tek ćemo nanositi preko margarina. Sada sa donjeg kraja samo zarolamo u rolat. Kao svaki drugi rolat, samo zarolate, ali da to bude malo pritisnuto, da nije toliko labavo, kako bi vam ispao što ljepši rolat prilikom sječenja. Možete da se pomognete sa stolnjakom ili sa ovom podlogom za tijesto. Ona jako dobro radi svoj posao i bude stvarno fino zavijeno. Roladu ćemo seći sa koncem ili sa čim vi najlakše sječete. Možete uzeti konac pa sjeći svakako, možete sa nožom, kako god vi želite. Evo ovako, ja sam ovdje pripremila jednu vatrastalnu posudu. Ja sam nju namazala malo sa margarinom. Nju ću da stavim ovdje ispred kako bih odmah slagala. Peć sam uključila da se grije na 200 stupnjeva. Dok mi roladicu isječemo i spremimo za rejon. Znači, rolad sječem na 2 prsta debljine. Vi možete i deblje ili kako volite. Ja uvijek sječem na 2 prsta i ne budu ni predebeli ni pretanki. Rolad ćemo slagati u pleh. I malo ćemo odmicati, samo vrlo malo jedan od drugog. Ova jedna centimetrovna mi je ostala, nju neću stavljati u ovu zdjelicu, nju ću ispržiti kao krofnicu. Tako da znate da ništa nećemo da bacamo. Cimetrolice sada idu u renu da se peku na 200 stupnjeva oko pola sata. Za premaz od ozgo pečenih rolnica malo ćemo izraditi margarin sobne temperature. U to dodajemo 100 g šećera u prahu i dodat ćemo odmah 100 g krem sira. Krem sir može biti koji hoće, možete mascarpone, ali ima i jeftinijih varijanata. Sada sve to dobro sjedinimo.
E, ovako bi to trebalo da izgleda. Znači, ne smije biti previše rijetko, ali ne previše gusto. Sada to nanosimo na vruće rolnice. Dok su rolnice još uvijek vrele, one još uvijek rade, pošto sam ih sad izvadila, nanosimo na svaku ovako po jedan komadić ovog premaza. To da baš bude bogato. Ali rasporedite da ima svuda, naravno. To ih obogaćuje i ovo kad se istopi, one budu tako glatke, staklenastog izgleda. Jednom riječju, preukusne. Ako niste ovaj recept probali, obavezno probajte ukoliko volite cimet. Ja ne znam ni jednu osobu koja voli cimet, a da nije probala cimet rolnice. Ovo je fantazija i svaka čast tim Amerikancima, ako je poteklo od njih, ovaj kolač je fantastičan. Ja sam recept davno našla kao američke cimet rolnice. Ja nisam sigurna da li je to tačno, ali u svakom slučaju predivno.